Medića Lenta, Lenta Kraljice Medija. A nju je zaslužila Petra Meglaj. Lentu i cvijeće uručit će naš Mario Sedmak, urednik zabavnog programa HRT-a. Dajte još jedan veliki pljesak. U top 5 je Maja Lončarević. Bravo za našu Maju. Mišel Salome Korsar. Treća od njih je Martina Dovođa. Neka od njih će postati kraljica Jadrana. Još ostalo samo dva mjesta. Jedno od njih je... Lara Ivezić! E sad, koja je peta? Ovo je napeta skoro koliko proglašenja pobjednice. Dakle, peta superfinalistica je Nadina Spagić. Bravo, Cvjera. E, sada kreće ono najteže za naše natjecateljice, barem tako one kažu. A evo i moja kolegica voditeljica isto tvrdi da je to jedan od najtežih dio izbora, a to je odgovori na pitanja žirija. Pa, Jelena, krenimo. Dakle, prvo od Maje. Maja, ti ćeš izabrati jednu kuvertu. Evo, što je za tebe ljepota? Ne samo ona vanjska, već ona unutarnja ljepota, ljepota više. Pa, prvo, osoba mora biti staložena i smirena i raditi na svojem unutarnjem duhu, da bi ta ljepota mogla zračiti na van, da bi to ljudi oko te osobe mogli primijetiti. Hvala na pitanju. Dakle, ta ljepota izlazi iznutra, je li tako? Ja mislim da je Danijela zadovoljna odgovor. Mi idemo dalje. Evo, da vidimo, Mišel, da li imala sreće, kog će ona izabrati od članova žirija? Kristijana Ribarić-Matoška. Dobro večer svima, pozdravljam svih. Ime nekoga koja je Rabljanka. Ja bih postavila pitanje osoba koja se natječe na ovakvom natjecanju, znači da želi nešto postići u životu. Pa evo jedno pitanje, da li, kako uskladiti privatan i poslovan život? Šta bi recimo postavila na prvo mjesto, privatan život, brak ili karijeru i poslovan život? Dobro večer svima, hvala na pitanju. Pa ovako, mislim da smo svi dovoljno snažni i da znamo staviti ono što je bitnije, da li to karijera ili poslovan život ili obitelj i ljubav. Pa ja bih rekla da nekako, ako neko ima dobru volju, snagu i želju, da može uspjeti u oboje. Biti uspješan i u karijeri, i u braku, i u ljubavi, i svemu što želi. Evo, to su moderne žene. Svaka čast, Mišel, ja mislim da je članica žirija zadovoljna. Mi idemo dalje, ajmo. Martina, tamo kuvertica uzmi, da vidimo. Martina Dovođa, nju će pita. Franciska Kristinić. Gospođa Franciska, evo ga, ide mikrofon do nje. Dobro večer svima. Drago Martina, reci mi kakvi su još uspomene odjeti sa Raba? Pa, dobro večer svima. Na prvom mjestu mi je ovo veliko iskustvo koje još nisam doživjela. Upoznala sam predivne ljude, nove prijateljice s kojim se nadam da će ostati u dobrom kontaktu. I ovaj predivan otok Rab.
Evo jedan afirmativan odgovor. Idemo dalje. Lara. Laru će pitati tko? Opla. Nikola Grgurić. E, gradonačelnik, sad slijedi teško pitanje, je li tako? Evo, dobro večer svima, hvala na dolasku na ovakvom broju, čestitke organizatorima, na ovako odlično organiziranom natjecanju, a vama svima natjecateljicama iskrene čestitke i svaka čast za sve do sada vidimo. Evo Lara, ako može jedno kratko pitanje, otprilike ovako, ako se i nadam se da je Rav svidio ovih nekoliko dana, ne samo tebe, nego i tvojim kolegicama. Pogledajmo malo u budućnost, recimo za 10 godina, i da vam se sve u životu, ono što ste zacrtali, ostvarilo i da ste u prilici nekom svom ili nekom opisati Rav ili uvjeriti ga da ga treba posjetiti. Što bi mu preporučili? Pa kao prvo, dobro večer i hvala na pitanju. Ja smatram da je Rab jedan predivan otok, otok kulture i turizma, i da ima zaista predivne plaže i more i ljude, i da nije ni čudo što ima evo, toliko turista ovdje. I zaista bih ga preporučila svima da dođu posjetiti. Evo, hvala na ovom. Osim toga, na njemu se održava kraljica Jadrana za kraljicu Hrvatske i za kraljicu svijeta. Evo ga, to je početak. Hvala puno, mi idemo dalje. Nadina. Natalija Brkić. Ovako, s obzirom da smo vlasnici licence svjetskog izbora za kraljicu svijeta, koji će se održati 2020. godine, znači jako brzo, može se dogoditi da ćeš baš ti biti predstavnica, koja će predstavljati, znači, Hrvatsku, kako bi ti predstavila našu prelijepu zemlju, na koji način bi ti to prezentirala i rekla nešto i kako, gdje je o tome? Ovo je zapravo jako teško pitanje, jer lijepu našu, pardon da ispravim, najljepšu našu, je jako teško opisati riječima. Jednostavno bi im predložila, to jest, da, predložila, da jednostavno moraju doći u lijepu našu i vidjeti naše predivne razvedene obale, naše plaže, naše male planinice i nizine. Jednostavno, morali bi doći vidjeti to. Evo ga, Nadina se izvukla i ja mislim da je naša članica žirija zadovoljna sa ovim odgovorom. Veliki pljesak za naših 5 superfinalistica. E da, bit će sad to težak zadatak za naše članove žirija i dok oni daju svoj posljednji sud, malo ćemo ovu napetost razbiti sa plesnom skupinom Megablast.
prvi čestitke za veliki uspjeh i ono što te moram pitati, a i kao otac na neki način, ja imam kćer, zapravo da li je bila veća napetost kod tvojeg izbora kad su tebe izabrali za kraljicu svijeta ili dok se tvoja kćer birala prošle godine za Urovinju za kraljicu Hrvatske? Eto, kao roditelj rekao bi da je nama svima najvažnija sreća naše djece. Tako da, evo, njezin izbor je ipak ostavio puno dublji trag u mojim emocijama. Veliki pljesak, evo, to je odgovor prave majke. Ništa, nećemo puno pričati jer ljudi su nestrpljivi. Elena? Sada je došao trenutak koji smo dugo čekali. Prije nego saznamo koja će djevojka biti okrunjena krunom kraljice Jadrana 2019. Ja bih zamolila gospođu Danijelu da nam se još jednom prošeće. Pozdravimo jedinu kraljicu svijeta u Hrvatskoj 1989. godine. Ona izgleda kao da je to jučer bilo. Za našu Danijelu ništa ni izgubila, ni od šarma, ni od koga. Svaka čast. A ja sada pozvam sve djevojke da nam se priduše na pozornicu. Evo ga, ja imam sve podatke od žirija, ne znam ih ni ja, ni druga princeza je Lara Ivezić. Lentu i cvijeće uručuje naša draga frizerka Franciska Krstinić. Tu je još i poklon bon Europskog centra sporta i ljepote DEA iz Zagreba u vrijednosti od 5000 kuna koju uručuje gospođa Natalija Brkić. Evo, izvolite Natalija. Od 10.000 kuna uručuje Natalija Brkić. A sada, poštovani posjetitelji, kraljica Jadrana za 2019. godinu je...
Maja Lončarević. Lento i cvijeće uručuje gradonačelnik grada Raba, gospodin Nikola Grgurić. Dodjeljuje gospođa Danijela Gračan. Poklon bol Europskog centra sporta i ljepote Deja iz Zagreba u vrijednosti od 20.000 kuna uručuje naš istaknuti sportaš, gospodin Novica Bogdanović. Ajmo, gospodine Novica. Dajte još jedan veliki pljesak. Pošto će to primiti Maja, ja te molim te za jedan hod. Evo ga. Veliki pljesak! Maja Lončarević, kraljica Jadrana, 2019. Hvala svima koji su bili dio ove glavonozne večeri, posebno hvala pokroviteljima koji su za pobjednice osigurali vrijedne nagrade, a to su Sherry Hill, Kozmetika Fenix, Crash Idea, Europski centar sporta i ljepote. A posebno hvala našim gostima i sponzorima bez kojih ova večer ne bi bila ovoliko veličanstvena. Naša sljedeća destinacija je grad Rovinj, gdje će se održati finalni izbor kraljice Hrvatske za kraljicu svijeta u hotelu Lone kraj godine. Ja bih zamolila žiri da dođe na binu kako bi se fotografirali i zabilježili za uspomenu ovaj prekrasan trenutak. U 2010. bila je kraljica Jadrana također u Rabu, prije 9 godina. Veliko hvala gradonačelniku grada Raba, evo što smo izabrali i danas ovu ljepoticu koja će biti na izboru u Rovinju. Čestitke još jednom, Maja Lončarević, bravo!